vam večer. Poznati su svi četvrtfinalisti Hrvatskog nogometnog kupa. Veliko iznenađenje na Poljudu. Istra je izbacila Hajduk nakon produžetaka s 1:0. Dinamo je bez problema spadao Karlovac 2:0, a Belupo je bio bolji od Suhopolja također s 2:0, dok su Osječani pobijedili Šibenčane 2:1. Inter je izgubio od Cibalije 3:0. Jučer su prošli Zagreb, Varaždin i Rijeka. Prve utakmice četvrtfinala igraju se za 2 tjedna. Ždrijebe sutra u podne. Dvoboj u Splitu završio je prije 30 minuta. Ovo je pogodak Emira Hadžića iz 105. minute kojim je načinio najveće iznenađenje osmine finala. Sada idemo vidjeti najzanimljivije trenutke iz Karlovca.